Sazvao sam ovu konferenciju za medije na zahtjev ljudi iz Petrinje, ljudi iz Banovine, koji zapravo su potaknuti ovom tragedijom koja se dogodila. Ona nije promijenila stanje. Ljudi su tamo i treću zimu u kontejnerima, ali su jednostavno svjesni da je ovako živjeti dalje nemoguće. Dakle, da su to jedni nehumani uvjeti, ne ulazeći ovaj tragičan slučaj i to je li on povezan s uvjetima u kojima ljudi žive ili ne, ali jednostavno je nedopustivo da se na Banovini ljudi rađaju, a ljudi umiru u kontejnerima, evo, treću zimu u nehumanim uvjetima. Ova tragedija otvorila je još jedno pitanje. Baka preminulog djeteta kaže da su joj nakon tragedije nudili 14 zamjenskih slobodnih kuća, stanova, što pokazuje da se i resursima koje imamo na terenu, nažalost, ne raspolaže onako kako bi trebalo, ali pokazuje da je vladajućima, nažalost, samo stalo do tog imidža u javnosti, dakle, kako će se prikazati, a ne da učine sve što je moguće da što manje ljudi i dalje bude u takvim nehumanim uvjetima. Ministar se hvali time da je država, ne znam, 6 kuća izgradila, novo izgrađenih, a da imamo 10 konstrukcijskih obnova, dakle, u 2 godine, što je skandalozan podatak, tragičan podatak za ovu vladu i zapravo nas sve u oporbi, ja mislim, tjera na snažniji angažman. Nedovoljno govorim o ovoj temi, ja se trudim koliko mogu, izabran sam u toj izbornoj jedinici, ali mislim da i cjelokupna oporba treba puno snažnije govoriti o činjenici da i nakon 2 godine, da evo treću zimu na Banovini, možemo slobodno to reći tako, nije obnovljeno gotovo ništa. A da vam malo predstavim, kada govorimo o ljudima koji žive u kontejnerima, dakle u kontejnerskim naseljima, Sajmište, Moščenica i Čuntić, to je Petrinja, živi ukupno 227 građana, to su kontejnerska naselja, ali puno veći broj ljudi živi u kontejnerima, dakle na, ne znam, negdje na, uz cestu, u dvorištu, ispred svoje kuće, dakle tu govorimo samo u Petrinji o 1631 osobi, dakle koja nije u kontejnerskom naselju, nego u kontejneru, ali negdje uz put, u dvorištu, blizu svoje razrušene kuće, što je možda i teže nego u kontejnerskim naseljima, jer znamo tamo gdje je veći broj ljudi da tu nekako i vlasti više dolaze, više se brinu, ako je negdje, ako se netko nalazi negdje na nekom zabačenom mjestu, manja je vjerovatnost da će netko i doći do njega pitati kako je i koje probleme ima. Dakle, tu je samo u Petrinji, dakle, ako zbrojimo ljude koji žive u kontejnerskim naseljima i u kontejnerima negdje na nekoj lokaciji, 1858 stanovnika Petrinje. Dakle, jedan ogroman broj ljudi, a onda da ne govorimo o drugim općinama, općina Sunja, Majur, Dvor, Dubica, Kukuruzari, naravno i Sisku, još uvijek imamo kontejnerskih naselja i ljudi koji žive u ovakvim uvjetima. Ja evo s ovog mjesta, dakle, nisam sad za ovu konferenciju za medije da nekoga prozivam. Prozivali smo predugo, ali to nije dalo nikakvog rezultata. Nudili smo i amandmane za pomoć ljudima na Banovini, 200 eura svakom čovjeku, pa smo se nadali, barem kad bi se to prihvatilo, možda bi i državu to potaknulo da malo ubrza tu obnovu, jer bi se radilo o velikim novčanim sredstvima tijekom godine, a i ljudima bi pomoglo, ali evo, nažalost, ni za to nije bilo sluha. Sablaznio sam se da je gradonačelnica Petrinje glasala protiv jednog takvog amandmana, iako da je glasala za, ne bi prošao, ali barem bi svojim ljudima poslala poruku da se bori za njih. Nije mi jasno da je stranačka stega snažnija od želje da se pomogne onima koji su te izabrali. I još jedan problem, dakle, uz ovu neobnovu koju imamo na terenu, mi istovremeno imamo i poplave, dakle, godinama plivaju Kostajnica, Dvor, Jasenovac, Petrinja i obećava se od strane vlade Hrvatskih voda da će se riješiti pitanje vodostaja Kupe, Save, Une, ali ništa od toga. Dakle, ovo je područje koje je bilo razrušeno u Domovinskom ratu, koje je sad u potresu nastradalo i evo čeka
treću zimu, da se ta obnova konačno dogodi i uz te probleme još imam ovaj problem poplava. Dakle, ja s ovog mjesta apeliram na Vladu Republike Hrvatske, na sve oporbene stranke da ne zaboravimo Banovinu. Bila je sad ova nogometna euforija i to je dobro. Dobro je da nekako osjetimo da ovaj narod može, da imamo puno toga dobroga što trebamo na bolji način iskoristiti, na bolji način usmjeriti, ali isto tako da ima puno stvari koje ne funkcioniraju i koje jedino zajednički, jednim pozitivnim pristupom možemo pokrenuti. Evo, u toj nadi ja zaključujem ovu konferenciju za medije. Ako ima pitanja vezano uz temu ili van teme,